Evo, zahvaljujem se svim govornicima. Ima li netko od njih možda nešto nadodat ili ako vi imate kakvih pitanja, slobodno počnite. Evo, izvolite. Ja sam pročitala u novinama da ovaj zakon o radu do 67 godina radnog staža. Šta će biti sa nama mladim? Ako stariji radnik doživi na radnom mjestu moždani udar, šta će ga se tjerati na rad? A mladi koji će završiti škole, fakultete, odećaju se najstarijem zanatu, to je krađa i provaljivajući u bilo šta. Šta će biti nama mladim? Bavit će se kriminalom, tučit će i roditelje, završavat će pod zatvorima. Šta će biti? Da, ja se potpuno slažem sa vama. Ne radi se o zakonu o radu, radi se o zakonu o mirovinskom osiguranju koji regulira i koji poslije 2030. godine uvodi 67 godina. Ali ono što je najgore, kako dobiti uopće, možda će neko doživjeti 67 godina, ali pitanje je da li će ostvariti ovaj staž u ovakvoj situaciji gdje imamo dugotrajno nezaposlenih ljudi na Zavodu za zapošljavanje, posebno mladih, a to sam i rekao, onih do 24 godine koji jednostavno nemaju šansu zaposliti se, a skoro je prijetila jedna velika opasnost i jedan zakon o privremenim poslovima i zapošljavanju koji da je donesen, bio bi katastrofalna situacija u Hrvatskoj, jer ti ljudi nikad ne bi mogli ostvariti onaj dio pune mirovine. Za mog imenjaka, ja bih postavio pitanje jedno. Naime, za gospodina Krešimira se. Radi se o sljedećem. Uvijek se govorilo se i govori se o tom fenomenalnom općem štrajku. Kada će se napraviti i kako će se on organizirati. Naime, ovaj sadašnji koji je bio, nije bio opći štrajk, to je bilo kao nekako upozorenje, radilo se, nije se radilo i tako dalje, i tako dalje. Sam statistički podatak, imam problema sa naplatom iz OTV-a koji je sad preambuliran u Jabuku, TV Jabuku i tako dalje. O mediji imam posebno mišljenje, govorili smo o nekakvim turskim sapunicama i tako dalje. To je skretanje pažnje ljudi ne na meritum stvari, nego na nekakve druge stvari u principu. Zna se čija je javna televizija, u čijim je rukama, prije je bila u rukama Socijalističkog saveza radnog naroda, pod navodnicima, tako. Nakon toga, kada je došla Nova Hrvatska, kada smo stvorili državu, HRT opet postao stranački HRT i tako dalje. Ove su postale profitabilne televizije i jednostavno iskorištavaju to kako iskorištavaju ljude na taj način, kao što iskorištava i TV Jabuka, mlade ljude. Ja sam tamo radio kao scenograf i dužni su mi 34.859 kuna i tako dalje. Pokušao sam to dobiti natrag, radili su oni kompenzacije i znate šta su mi ponudili kao kompenzaciju? Ciglu i cement. Ciglu i cement. Željko Korušić, gospodin Korušić koji je tamo bio direktor, mi je to ponudio. Ja sam rekao, dobro, ako idemo na kompenzaciju, kada idemo na nekakvu drugu kompenzaciju, marketing postoji direktor marketinga, idemo na nešto što se može kompenzirati. Ja jesam za kompenzaciju, ako se već ide na kompenzaciju. Jednostavno, tamo je situacija, to je totalni avašluk. Danas sam bio na Trgovačkom sudu, dobio sam, rekli su mi da to više sad ne može se ništa napraviti, jer je to TV marketing, sada je to nova. Normalno, oni tako rade, jednostavno poduzeće likvidiraju, stvaraju novo poduzeće i jednostavno ne možeš ništa učiniti. Međutim, ja neću ostati na tome, ja ću ići dalje. I javnim istupima i svim ostalima i preskonferencijama, jer jednostavno to je pljačka. To je pljačka u kojoj se svi nalazimo, ne samo ja. Ali hoću postaviti pitanje,
to je prvo pitanje što vam postavljam, kada će se taj opći štrajk napraviti, jer jednostavno on nešto može i učiniti. Mislim, barem upozoriti da se nešto djeluje. Takav opći štrajk je bio u Grčkoj, takav je bio i svagdje drugdje. Dobro, ja nisam za radikalizaciju štrajka, da se razumijemo. Ne smijemo ga organizirati na taj način da uništavamo, jer uništavamo samo svoje. A može se dogoditi, kao što se dogodilo u Grčkoj, da je pala ljudska žrtva, da se pala ljudska žrtva i tako dalje, a čovjek je najvrijedniji u tom čitavom sistemu. I još drugo, šta su sindikati ponudili u pregovorima za radnika? Kada je bilo sa gospodinom ministrom Mršićem pregovori koji su bili. Evo to. Oko prvog pitanja, po sadašnjem zakonu o radu, nije u Hrvatskoj moguće organizirati opći štrajk u onom obliku u kojemu se organizira u nekim drugim zemljama. I mi smo zato bili prisiljeni na ovu akrobaciju štrajka solidarnosti, jer jedino na taj način smo mogli kako tako zaštititi ljude od mogućega progona. Dakle, da smo organizirali opći štrajk i da smo pozvali ljude na taj način, izvrgnuli bismo ljude opasnosti da im poslodavac da izvanredni otkaz i pri tome ih još tereti za štetu nastalu kod poslodavca. I to su, ako se sjećate, bili oni famozni odgovori koje su davala dvojica vršnih ljudi sa katedre radnog prava u Zagrebu, gospodin Viktor Gotovac i šef katedre, gospodin Željko Potočnjak. Znači, gospodin Željko Potočnjak ujedno je i glavni pregovarač u ime Hrvatske udruge poslodavaca, a protiv radnika kad je riječ o zakonu o radu. Dakle, da bismo to izbjegli, onda smo doskočili ovoj priči sa štrajkom solidarnosti koji je moguć kroz zakon o radu. Međutim, tu smo onda naišli na cijeli niz problema, jer taj štrajk se trebao dogoditi nešto ranije, međutim, kad smo izvukli neku od tvrtki, onda se dogodilo da se to pročulo i da se radio pritisak na radnike. Vi ćete sad uništiti mogućnost da dođe nekakav drugi ulagač, pa su ljudi odustajali i tako redom i na kraju smo to držali u tajnosti. Toj tajnosti morali smo istovremeno i brzo reagirati. S obzirom na tu brzinu reakcije, dakle, od kad ovi najave, pa do kad mi krenemo, da sve skupa bude po propisu, mi smo zapravo izgubili nešto drugo. Prvo, izgubili smo mogućnost da se u dovoljnoj mjeri javno o tome govori i da se u dovoljnoj mjeri pripremi. Dio sindikata imao je problem u svojim statutima i odlukama. Dio je imao problem u kolektivnim ugovorima koje su imali sklopljene, gdje su se obvezali na bezuvjetni socijalni mir sa poslodavcem dok taj kolektivni ugovor traje. Tako da smo u svemu tome izvukli nešto i kao nekakvu pokaznu vježbu, rekao bih, da vidimo što sad treba mijenjati. Mi još uvijek ispitujemo, tražimo model. Tražili smo sada da se u izmjenama zakona o radu unese mogućnost i organiziranja općega štrajka, generalnog štrajka. To ne prihvaća niti vlada, niti poslodavci, naravno. Postoje odluke sudova u Hrvatskoj, neka mišljenja koja su sudovi davali, da je konkretno kad je riječ recimo jer smo htjeli to podvesti pod gospodarske interese. Dakle, jasno je da ovaj zakon utječe izravno na gospodarske i socijalne interese svakog pojedinca, pa smo htjeli kroz to obrazložiti mogućnost toga općega štrajka. Međutim, postoje mišljenja sudova koja govore o tome da primjerice ako Hrvatski sabor donosi zakon, ne možemo štrajkati protiv Hrvatskog sabora kao zakonodavca. Pri tome bismo nanijeli štetu poslodavcima koji zapravo nemaju izravne veze sa samim zakonom, pa bi kao takav zakon kod tih poslodavaca izazvao situaciju u kojoj bi takav štrajk bio nelegalan i opet bi poslodavac mogao tužiti radnike za nelegalan štrajk i za nanesenu štetu. Tako da smo se vrtili oko toga, još uvijek se vrtimo oko nekakvog modela. Kad je riječ oko toga što su sindikati ponudili, mi smo nekakve kompromise i predlagali. Međutim, ono što je suština svega, i to danas ovdje odgovorno tvrdim, to je da se izmanipuliralo i ove pregovore. Neovisno o tome kakav je zaključak Hrvatskog sabora. Dakle, prvo, Hrvatski sabor je obvezao predlagača, dakle Vladu Republike Hrvatske, da pregovara oko nekih ključnih pitanja
koja su pobrojena. Dakle, to je olakšavanje otkaza, to je organizacija radnog vremena i to je ovaj agencijski rad. Međutim, dio i kolega je shvatio da je to ono što je nama ograničavajuće. Dakle, pregovaramo samo o tome. Nas ne obvezuje zaključak Hrvatskog sabora. On obvezuje Vladu kao predlagača zakona. Drugo, obvezuje je da pregovara s nama oko ovih spornih pitanja, ali cijeli niz pitanja koja su regulirana ovim izmjenama zakona mi nismo niti otvorili u onom tijeku pregovora jer ih nismo stigli niti dotaknuti. Kad smo se dogovarali oko nastavka pregovora, onda je dogovoreno da ovaj sadašnji tekst zakona koji je izišao iz prvog čitanja iz Hrvatskog sabora bude osnova na kojoj se pregovara, ali ne polazište, nego osnova. Dakle, i ono što se sada zapravo manipulacijom ministra rada i manipulacijom poslodavaca, Hrvatske udruge poslodavaca izguralo, to je da je nama zapravo podloga, ali i osnova, polazište, ovaj tekst koji je izišao iz Sabora i da zapravo sve što se dodatno u njemu intervenira, ako se umanjuje ta razina, pa primjerice ako se sa 56 sati onog raspoređivanja radnog tjedna dođe do 50, to je ustupak radnici. Pa ako se u agencijskom radu primjerice vrati sad opet da je poslodavac dužan platiti radniku za vrijeme dok nije ustupljen prosječno isplaćenu plaću u zadnja 3 mjeseca dok je bio ustupljen, a sada u ovom prijedlogu stoji da može ugovoriti bilo kakvu plaću, pa i plaću od 1 kune, kažu to je opet ustupak radnika. I praktički i oni, Hrvatska udruga poslodavaca, tumače i nažalost dio kolega je tome nasio. Tumače da je sada sve što se radi zapravo i što ide u smanjenje ovih odredbi koje su bile krajnje restriktivne, da je na ruku radnika. A pri tome se zaboravlja svjesno i svjesno se manipulira da mi još uvijek imamo živ i zdrav zakon o radu koji je trenutno na snazi. Koji primjerice kaže poslodavcu da je radno vrijeme 40 sati, da je moguće 8 sati raditi prekovremeno, ali da sve što je iznad 40 sati sve mora platiti do ovih 48. Osim u velikoj preraspodjeli gdje se u dijelu godine radi dulje, u dijelu kraće, kod nekih poslova, turizam, graditeljstvo i tako redom. Međutim, ovdje sada oni dobivaju mogućnost da preraspodijele radno vrijeme na način da nema plaćanja prekovremenog u toj nekakvoj preraspodjeli, čak i u ovoj maloj i u tim prosjecima. Tako da kad smo mi ponudili nekakav kompromis koji je rekao u redu od 40 do 50 sati, možeš onih 8 sati dignuti na razinu 10, ali pri tome možeš i pokušati rasporediti to radno vrijeme, tako da se ne prelazi nekakva dnevna kvota, tu su već stavili ograde, pa da se pri tome ne prelazi godišnje i tako redom, da ne idem u detalje. Dakle, oni su izvrnuli cijeli sustav na glavačke i skrenuli su rukavicu čarapu naopako i trenutno se s time izuzetno spretno manipulira. Zato i kažem da se tu ministar rada doista ponaša kao vrstan opsjenar koji uspijeva ovu opsjenu plasirati među sve skupa, gdje se dijelom to i prihvaća. Dakle, ono što je nepobitna činjenica, to je da što god se trenutno u ovom prijedlogu zakona o radu, nakon prvoga čitanja, uspije ublažiti u ovim odredbama i oko organizacije radnog vremena, agencijskog rada i tako redom, da je zapravo još uvijek smanjenje prava u odnosu na postojeći zakon. I zbog toga i govorim toliko jasno cijelo vrijeme da postoje ipak neke granice ispod kojih mi ne smijemo ni pod koju cijenu. Ni pod koju cijenu. Samo je pitanje tko će biti spreman koliko platiti. A tu su sada vrhunske manipulacije koje idu zajednički od HUP-a i od vlade, odnosno ministra, resornog ministarstva, njegove pomoćnice. Pa imate recimo varijantu gdje sindikati vjerojatno se očekuje da će pristati, a to je da im se nudi da će prihvatiti ovo do 50 sati, ali za uzvrat će se tražiti da sve tvrtke koje imaju do 5 zaposlenih mogu raditi što god hoće s radnicima, dakle da se ne mora nikakvo obrazloženje
dati za davanje otkaza, za bilo čega, a naravno tu sindikati nemaju nikakav interes jer u firmama do 5 zaposlenih sindikata nema. Mislim, rekli smo najčešće ni do 20 zaposlenih nema sindikata. Ti ljudi su nezaštićeni, a naravno, sorry, ali da i sindikati imaju svoje osobne interese, kao što je i mene šokiralo, recimo da su u tom tripartitnom, kad smo mi tražili monitoring, sindikati jednako uvjerljivo odbili da mi iz te rodne ženske perspektive promatramo, jer oni zastupaju sve radnike. Ja tvrdim da ne, koliko god je Krešo senzibiliziran. Mislim, pitanje žena može sigurno samo njegova kolegica adekvatno pratiti, a ne on koliko god se trudio, jer tu uvijek idu kompromisi i nagodbe i prema tome ne priznajem ni sindikate jer su muški. Dakle, odgovor moje dugo godina već prijateljice Sanje. To nije ništa nothing personal. Nije ništa osobno, naravno. Ovim pregovorima sudjeluje na sindikalnoj strani veliki broj žena. Dakle, ne samo čelnici središnjice, da paše čak i dio čelnika nije bio ni na jednom ili možda na jednom pregovoru. Tako da što se tiče sastava pregovaračkog odbora od strane sindikata većinski ženski. Pustite one žene kao kad sam ja bila u prosjeku. Ne, nismo pustili, nego su ušli unutra. Osim toga, dakle, ovdje su i udruge žena iz naših središnjica kao dio ovoga sustava. Međutim, nešto drugo sam htio reći, ovo o čemu je govorila i gospođa Sarnjak. Dakle, da, doista, mi smo se obvezali zapravo da u javnosti nećemo govoriti oko detalja i to mi se čini jedna od pogrešaka i da smo i tu popili zapravo Mrsićevu slatkorječivost. Neću govoriti o razlozima, to je unutarnja sindikalna stvar, ali mi se čini i da je zapravo bilo puno poželjnije da se kroz javnost senzibilizira, kroz medije, prista javnost na to što se događa, no dogodilo se što se dogodilo. Da, doista ovo o čemu je govorila gospođa Sarnavka pojavilo se pred sindikatima i taj prijedlog koji bi trebao uravnotežiti sustav i koji guraju poslodavci. Zanimljivo je da oni trenutno tvrde da doista kod ovih malih poslodavaca do 5 zaposlenih oni baš nemaju nešto puno radnika na određeno vrijeme, ali i puno radnika u cjelini, pa da zapravo bi to tek privuklo takve poslodavce da u budućnosti zapošljavaju. Na kraju ćemo vidjeti tko će i što prihvatiti. Ono što mi imamo u nezavisnim hrvatskim sindikatima, ne govoreći pri tome o drugim kolegicama i kolegama, jer svako nosi svoj dio ovim pregovorima, imamo vrlo jasnu odluku sami da mi ne prihvatimo. Bez obzira pod koju cijenu, ali da sa tim ljudima zapravo ne možemo trgovati. To je onaj dio etičnosti, to je onaj dio moralnosti koji moramo imati. Dakle, to što to nisu naši članovi, s obzirom da mi imamo ekskluzivitet u pregovaranju, s obzirom na socijalne partnere, nekakve uloge koje u Europi imaju, mi ne pregovaramo. Jedno je kolektivni ugovor gdje sindikati temeljno pregovaraju za svoje članove, a onda se on silom zakona proširi na sve, a drugo je zakon o radu gdje mi temeljno ne pregovaramo o svojim članovima, nego pregovaramo o svim radnicama i radnicima u Republici Hrvatskoj. Tako da je jasno da zapravo ovdje doista nemamo pravo te ljude prodati ni pod koju cijenu, samo zato što jesu ili nisu naši članovi. Osim toga, ovako otvaranje otkaza bez obrazloženja je otvaranje, odškrinjavanje vrata. Jer omogućiti u tom prostoru otkaz od malog poslodavca, gdje su ljudi inače obespravljeni, će sad bez obzira na temu ovog današnjeg skupa, ali biti najsnažniji udar na žene. U različitim prostorima i u različitim uvjetima. I to smo prepoznali i u nezavisnim hrvatskim sindikatima kažem da imamo i odluku našeg izvršnog odbora, neki dan potvrđenu, gdje sam ja kao predsjednik dobio potvrdu i naša pravna savjetnica Ana, koja sudjeluje zajedno sa mnom u tome, da zapravo nema cijene koju možemo platiti otkazivanje ugovora od malog poslodavca bez navođenja razloga.
Ne, kod nas ljudi, ja samo to smijem reći još kad se sjeti kako su novinari trpimice išli, vi ste znači iz te branše u medijima, na raskidanje ovih klasičnih radnih odnosa, znači potpisivanje ovih, kak se to zove, ugovora gdje su oni dobivali neko vrijeme više novca, a onda poslije kad su ih odbacivali od ovoga, onda su im rekli pa to nije uopće radni odnos, mislim, I onda je Nataša Škaričić jedina dobila presudu, ali s druge strane joj uopće ne priznaju i niko joj ne pristaje primijeniti, dakle čak presudu ovoga Vrhovnog suda, jer ljudi uopće ne razmišljaju znači koje su posljedice, nego ono kako mi je danas, ako mi je dobro, što će biti sutra. Mi danas imamo činjenicu da je 800 vrhunskih novinara nezaposleno na Zavodu za zapošljavanje. Ali radi se o sljedećem, da je OTV praktički plaćao ljude na temelju pravio knjigovodstveni prekršaj u stvari. Jer radili su, plaćali su ljude putem pozajemnica nekakvih. Ja kad sam došao gore po plaću, da primim plaću, jer sam mislio da će primiti preko banke i tako dalje, na ono djelo, primati preko pozajemnice. Kako preko pozajemnice? Pa to znači šta je? To znači da to moram vratiti danas sutra. Znači šta je pozajemnica, jel? Hvala Bogu, nisam Pa veli da, ali ne, to ne morate vratiti i nismo primali plaću na taj način tada da ako je Pliva uplatila reportažu koja je išla u prime time-u, jel, onda smo dobili plaću. Jel? Onda smo dobili plaću i plaća je bila podijeljena. Tako. Praktički da je to je bilo tada. Oni su tada kada su dobili, ne znam koja je to bila vlada u ono vrijeme, kada je došla inspekcija i tako dalje, kada su počeli, kada je došlo čak možda i do gašenja, da bi došlo do gašenja firme, onda su napravili stečaj, nas izbacili van, praktički koji smo bili tamo, bilo je tu još više, neki su bili, jedan je bio čovjek stariji od mene, on je bio u skladištu dole, izdavao kamere i te stvari i tako dalje, ja sam bio kao scenac, mene su izdali, tako dalje, a dobio sam podatak kada je bilo gotovo, da mi je šefica računovodstva bili, pa čekajte, vi ste radili ja sam primao 1100 kuna plat, 1100 kuna kao scenski djelatnik, žena mi je rekla, čuj, ti si lud, pa šta je tebi, šta radiš tamo? Ja sam rekao, čuj, ja sam sretan da sam prijavljen da mogu dobiti nekakvi staž, da prikupim neki staž. I to sam molio tog nekog Babića tamo, koji je bio šef produkcije, kao neki šef produkcije, stalno, da li me je prijavio i tako dalje. I onda mi je rekao, pa dobro, vi ste viš tako dosadni, kaže, jesam, prijavio sam vas. Mislim, to su takvi se razgovori vode. Takvi se razgovori vode u principu. Vode se, danas možda još i gore. U ono vrijeme su se vodili takvi razgovori. I onda kad sam dobio te papire koje su mi dužni, sam rekao, čekaj malo, pa idem ih tužiti. Nisam samo ja bio tu je bio i pokojni Đuro Utješanović, kojemu su dužni i za tantijeme, jer normalno ne smije vas niko emitirati, a da vam to ne plati, i niti ne reemitirati u principu, pod zakonu o medijima. Praktički da su njemu iz duši bili za tantijeme i tako dalje. I kad sam mu rekao, Đuro, jesi ti šta dobio, veli, ma daj pusti, kaže, nemoj uopće se s tim bačkati. Ali ja se neću, ja ih neću pustiti. Ja ću na to inzistirati o tome da ja taj novac dobijem. Jer taj novac mi je samo na papiru. Imamo još 2-3 pitanja pa ćemo morati gospodinu pripustiti za pitanje. Pozdrav svima, ja sam Marko Perković. Ja bih dao jedan komentar, a možete mi odgovoriti. Kada bi se u Hrvatskoj problemi mogli riješiti općim štrajkom ili donošenjem boljeg zakona o radu nego što je to bi zapravo bilo lako riješiti. Međutim, problemi su u Hrvatskoj mnogo dublji i mnogo širi nego što su oni na prvi pogled čini. Oni vuku svoje korijene možda 50 ili više godina unatrag. Mi jednostavno nemamo dovoljno kvalitetnih, sposobnih poduzetnika koji mogu zaposliti ljudi. Mi možemo donijeti idealni zakon o radu koji će štititi radnika na sve moguće načine, ali opet može biti 500 ili 700 tisuća nezaposlenih. Gospođa Sarnavka je dobro primijetila, poduzetnici se stvaraju kroz obrazovanje. Imamo obrazovanje iz prošlog stoljeća.
Kreativnost se mora razvijati od vrtića do završetka fakulteta. Ne bude li se svi angažirali na stvaranje novih poduzetnika, loše nam se piše. Loše nam se piše i sindikati, i oporbene stranke, i stranke koje na vlasti i tako dalje. Mi moramo stvarati nove poduzetnike. Ulaskom u Europsku uniju, mi smo se zapravo našli u areni. Kao kad su se nekad gladijatori borili. Ko je jači, ko je sposobniji, ko je brži, taj će opstati. Ko nije, opstati. Nama se loše piše, prema mojoj procjeni, sljedećih 5 vlada neće riješiti problem gospodarstva u Hrvatskoj. U gospodarstvu se ništa ne događa preko noći. Uvijek citiram izreku jednog izraelskog ekonomista koji je rekao: ako želite da se nešto u gospodarstvu dogodi za 30 godina, morate sad početi raditi. A mi nikada ništa nismo počeli. Hvala. Ako kratko ću vam odgovoriti, slažem se sa tezom, osim u dijelu ovo oko zakona o radu ili općega štrajka. Dakle, koja je svrha uopće štrajka? Štrajk ima svrhu da nanese štetu poslodavcu, da bi ga prisilio da konačno prihvati nekakve uvjete od strane onih koji su ga organizirali. U ovim uvjetima sve podupirem, dakle, nesposobnih vlada, nesposobnih poduzetnika, svega skupa. Zašto je hrvatski radnik izuzetno cijenjen kad ode u inozemstvo? Ovdje ga poduzetnici u Hrvatskoj nazivaju lijenim i nedovoljno aktivnim. Dakle, jasno je da nije onda riječ o radniku i problem u njemu, nego je problem u organizaciji rada i onome koga poslaguje. Međutim, ako bismo mi prihvatili ovu tezu da nećemo uspjeti onda sa tim obranama nekakvih radničkih prava nešto učiniti, onda bismo zapravo prihvatili i nešto drugo, da se upravo mirimo sa činjenicom da imamo nesposobne poslodavačke i političke elite koji ne znaju kako promijeniti stanje, pa kad ne znaju kako, tada radnici zbog očaja u kojem se nalaze oni osobno i zemlja moraju prihvatiti biti sredstvo za potkusurivanje zbog ovakvog stanja. Pa dakle, kad se nema načina kako pokrenuti gospodarstvo, kad se ne zna kako nešto pomaknuti, u tom slučaju ćemo morati biti prisiljeni smanjiti prava radnicima, jer eto drugog načina nema da se nešto napravi. I tada zapravo samo još dodatno potpomožemo tu istu nesposobnost i ljenost i političkih i gospodarstvenih elita koje će reći: ok, sad smo tu smanjili, za godinu dana ili pola godine će smanjiti dalje, jer ni to neće biti dovoljno, pa će smanjivati dalje jer se uopće neće orijentirati na ovaj problem koji ste vi spomenuli. Jedini način da ih građani prisile jest zapravo da građani to svojim akcijama i naprave. I da nesposobni počnu otpadati, a da sposobni se počnu pojavljivati. Pa političke elite između sebe sasijeku one koji malo izvire van. Pogledajte što se događalo sa mnogima. Koliko znam, Ljubo Jurčić u subotu osniva svoju stranku, jer u stranci gdje je bio nije uspio napraviti ništa, jer su ga isto sasjekli kad je imao ideje drugčije od onoga što je pokazivala sama stranka. Cijeli niz sličnih primjera se isto tako događa. Dakle, mi kad bismo odustali i kad bismo se pomirili, tada bismo samo još više doprinijeli ovoj žabokrećini u kojoj se sve skupa zbiva. A činjenica je, još je moja mama rekla, da nikad ne pitaš žabe ako želiš isušiti van. Dakle, u ovom slučaju ne možemo pretjerano pitati niti te političke, niti gospodarstvene elite, jer su nas i doveli u tu situaciju, nego ih trebamo prisiliti da konačno počnu služiti ljudima, a ne sebi. U tome je cijela mudrost. I ako tu ne pokažemo snage, onda zapravo ih nikad nećemo pokrenuti, jer njima ovo stanje paša. Oni od toga dobro žive. Nama se namnožilo, dakle sa 200 već smo došli na 230 obitelji, odnosno pojedinaca koji imaju takva bogatstva. Projekcije govore da ćemo ih uskoro imati negdje oko 2030, oko 300, a istovremeno pokazuje drugu stranu da zapravo građani sve više tonu u neimaštinu. U Europi su sve analize pokazale da ova fleksibilizacija u kojoj su nas uvjeravali da je uspješna, zapravo je jedino doprinijela daljem raslojavanju društava. Svugdje tamo gdje se famozna trojka pojavljivala, dakle Europska središnja banka, MF, Svjetska banka, unutra se dogodilo to da su kršili smjernice Europske unije, da su kršili Europsku socijalnu povelju, da je bilo cijeli niz kršenja svega, da bi se na kraju doprinijelo nečemu što je značio statistički popravak BDP-a, a koji su platili građani. Dakle, suština je da građani trebaju konačno početi odlučivati o tome što je njihovo pravo i što očekuju od onih koji su poslali u Sabor da rade. Evo, ja bih
bi se isto nadovezala kratko na ovo vezano